Dobroveče, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Nikola Pašić, Josip Broz Tito, Aleksandar Ranković, Jovan Jovanović Zmaj, Karadžoz, Knez Miškin, Dimitrije Karamazov, Žan Valžan, El Greko, Magbet, samo su neke od uloga po kojima ga pamtimo. I u svakoj od njih bio je briljantan. Koji su njemu bili najveći glumački izazovi do sada? Da li je Šekspir pisac uz koga svaki pravi glumac mora da raste i odraste? A da bi svaki čovek mogao da raste i da se razvija, mora da nauči da osluškuje druge. Umemo li mi to danas? Ili moramo Šekspira da učimo svakog dana, da prepoznajemo krajnosti ljudske racionalnosti, ljudske strahove, moći? Šta je danas ključno u čitanju Šekspira? To pitam Nebojšu Dugalića, glumca i predsjednika Udruženja dramskih umetnika Srbije. On je moj gost. Ali prvo da vidimo kako je izgledala nedelja za nama. Skoro vek posle debija na velikom platnu, najpoznatiji miš na svetu Mickey Mouse od 1. januara ove godine više neće pripadati kompaniji koja ga je stvorila, već će postati javno dobro, posle čega će biti moguće nove verzije crtanih filmova, adaptacije, a očekuju se i pravne bitke sa Disneyem. Autorska prava na kratku crno-belu animaciju iz 1928. godine, koja je prvi put predstavila nestašnog glodara koji će javnosti postati simbol američke pop kulture, ističe posle 95 godina, odnosno 1. januara, prema američkom zakonu. To znači da će lik čuvenog miša Mikija i mišice Mini iz tog crtanog filma moći da koristi bilo ko, čak i u komercijalne svrhe. Dugo očekivan je nastavak najgledanije komedije svih vremena, Sluga 2. Nastavlja da ispisuje stranice kinematografske istorije. Za samo 2 dana bioskopskog života u Rusiji ovaj film je pogledalo 2,3 miliona gledalaca, što predstavlja najuspešniji početak prikazivanja jednog filma do sada. Sluga 2 je u srpskim bioskopima od 4. januara. Fanovi Elvisa Presleya moći će prvi put da vide njegovu digitalnu verziju kako nastupa na sceni u Velikoj Britaniji kasnije ove godine. Američka muzička zvezda se na taj način vraća u život, a britanska kompanija Layard, koja stoji iza događaja, kaže da će digitalna verzija koja koristi veštačku inteligenciju i hologramsku projekciju biti prvo svetsko virtualno iskustvo sa Elvisom. Billboard je 2. januara objavio listu najslušanijih pesama u 2023. godini. Prvo mesto zauzela je Miley Cyrus sa pesmom Flowers. Spot za ovu pesmu do sada je pregledan 667 miliona puta, a već nedelju dana posle izlaska srušila je rekorde. Ostala je tada najslušanija pesma u jednoj nedelji u istoriji Spotify-a sa više od 100 miliona streamova. Vreme smrti, vazdušni most, sumpor, koža, neke su od novih igranih televizijskih serija koje će publika gledati na malim ekranima tokom 2024. godine uz nastavke serijala Tajkun, Crna svadba, Močvara, Kalkanski krugovi, Dream Team. Početak 2024. godine obeležit će prikazivanje serija Toma, Pevačica i Azbuka našeg života 2. Sve serije imaju premijeru na Superstar kanalu. Prestižna filmska nagrada u Hollywoodu Zlatni Globus biće dodeljena 81. put u noći između 7. i 8. januara u hotelu Beverly Hilton na Beverly Hillsu u okrugu Los Angelesa u Kaliforniji, a prenos će se emitovati na američkoj televiziji CBS, kao i na servisu Paramount Plus, saopštili su organizatori. Na listi nominacija vodi globalni fenomen Barbie sa 10, a na drugom mestu je Oppenheimer sa 8 nominacija. Zlatni globus je po pravilu uvek odlična prognoza i uvertira za Oskara, tako da mnogi dobitnici globusa mogu biti i laureati nagrade Američke filmske akademije. Nebojša Dugalić, glumac, predsjednik dramskih umetnika Srbije, vaši moji gost večeras. Nebojša, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje našo. Kako ste? Evo, dobro je. Dogovaramo se bukvalno mesecima da nađete vreme praktično između snimanja, proba za predstave, igranja. Pa evo, uspeli smo konačno. Ja verujem duboko da sve biva u svoje tačnom trenutku, tako da verovatno i ovaj razgovor se zgodio kad je trebalo. Onda kada treba. I nedavno ste dobili nagradu za ovu predstavu Magbet, zato sam Šekspira i pomenula u najavi, kog obično svi glumci žele da igraju u svojoj karijeri, ne samo kod nas, nego i svetski glumci, i na koga se uvijek nekako referišemo kada posmatramo ovaj naš trenutak u kome bivstvujemo. Pa da, eto, pa mislim Šekspir generalno jeste nešto u čemu mi se čini da bi valjalo da se ogleda svako vreme i da sebe proverava kroz ono što je on već tada napisao, jer mislim da je on zaista zahvatio neke dubinske, ljudske univerzalnosti koje su važeće, ali mnogo je važnije to kako je on progovorio o njima i kako to mi možemo da preispitamo svoje vreme. Po mnogo čemu ovo vreme nije srazmerno Šekspirovim uvidima. I mi nekako mnogo površnije posmatramo stvari. A on je to umeo da u svemu zapravo vidi, da u svakom liku vidi prisustvo celog čovečanstva. Kad kažete da nije srazmerno, na šta konkretno mislite? Evo kada govorimo o ovom trenutku. Mislim konkretno da ovo vreme ne sagledava, ne propituje i ne sagledava sebe tako duboko kako je to Šekspir umeo u svoje vreme. U smislu da, recimo, ovo vreme nema odnos prema tragičnosti na način na koji je to video Šekspir. Šekspir je tragičnost video pre svega u tim paradoksima ljudske prirode, u tim nerazrešivim unutrašnjim rascepima u ljudskom biću, kao izvorištu svekolikog svetskog zbivanja. Mi nekako gledamo više stvari po tome šta nas žulja, šta nam smeta, ko drugi ne valja, ko je ovakav ili onakav. Dakle, nekako posmatramo problematike svoga vremena isključivo iz osjećanja lične ili ugroženosti ili dopadanja ili nedopadanja. A tu onda nema prostora za promišljanja samoga sebe. A Šekspir je umeo sve to da zahvati. On je u svakom liku prikazao sveukupnog čoveka i sve njegove potencijale. I u Magbetu, i u Lady Magbet, i u nekim drugim njegovim likovima može da se prepozna svako od nas. Dakle, njegove ideje jeste bila da se kroz te likove zapravo svi zajedno ogledamo, da nije to ekskluzivnost, tamo je bio neki zli Magbet ili neka zla Lady Magbet, nego hajde da vidimo gde su oni pogodili svojim ogledalom u moje biće. Zanimljivo je da je Magbet, u stvari sam našla podatak, najkraća Šekspirova drama koja je napisana još 1606. godine i do danas je umetnički izazovi rediteljima i glumcima na raznim pozorišnim scenama. I ne samo u pozorištu, nego i na filmu. Predstavu ste radili sa Jagošom Markovićem, koji nas je, nažalost, napustio pre vremena. Da. Pa jeste, to je stvarno bilo jedno tako blistavo i retko iskustvo. Mi smo sarađivali nekoliko puta, ali je, čini mi se, nekako taj rad na Magbetu bio neka kruna i vrhunac našeg međusobnog zaigravanja i nečeg onako istraživačko, tragalačkog, dubinskog nekog kopanja. Tu smo stvarno i on i ja jedan drugoga iznenađivali se i sami pred sobom i jedan pred drugim, time šta smo sve uspjeli nekako da otkrijemo i napipamo u tom traganju. I prosto mi je, zaista sam nekako baš bio zatečen njegovim odlaskom i dan danas ne verujem i ne pristajem na to da je otišao, jer je utkan svim svojim u celo moje biće i mislim, bez obzira na odlazak, on u meni nije otišao i stalno je tu. I stalno nekako sa njim vodim razne dijaloge i kad god bismo se čuli, to bi zaista bilo onako jedan otvaranje jednog novog beskraja. I eto, drago mi je da sam u nečemu mogao da mu priuštim jedno radosno, tragalačko zadovoljstvo, kreativno, pozorišno i eto da se nekako zajedno radujemo najdublje moguće. Ali umemo mi danas da razumemo tog Šekspira koji je bio specifičan, koji je, kao što ste rekli, duboko promišljao o svetu, o društvu u kome je živeo, načinom na koji je stvarao. Smo se mi malo u toj površnosti i vremenu koje danas ubrzano ne znam koliko puta u odnosu na to pre koliko vekova više, 6, 7. Zapravo, čini mi se da je najveći problem to što mi čak i ako se prepoznamo i imamo kapacitet da se oglednemo u Šekspiru, mi nekako nemamo kapacitet, čini mi se, da propitujemo sve posljedice i implikacije onoga o čemu je on pisao i da to stalno proveravamo na sebi. Dakle, nije poenta samo nešto razumeti, shvatiti, dosegnuti do nečijih dubina, nego je poenta kako to zaživi u našem postojanju. Da li je to moje trajno ogledalo? Da li je to postala moja trajna odgovornost? Da proverim da li moj korak koji činim u životu sam proverio Šekspirovim stihom. Jer, na primjer, ako Šekspir kaže u jednom trenutku u dijalogu, Banko kaže Magbetu, kada Magbet prvi put, kada sreću veštice i kada veštice proreknu njegovu sudbinu, Banko mu kao prijatelj upozori ga na opasnost od poklanjanja poverenja takvim silama i kaže nečiste sile često nam kažu istinu zato da nas na zlo navedu i sitnicom nevinom kakvom pridobijaju nas da bi nas potom mučki survale u ambis posljedica. Sad pazite, nama prvo treba vremena da uđemo u smisao takvih stihova, a potom ono što bi zapravo imalo smisla, što smo uopšte to gledali i čitali, jeste da se pitamo da li smo mi nekada olako poklonili poverenje nekakvim nečistim silama koje su nas nekakvom nevinom sitnicom namamile na ambis posljedica. To bi značilo zaista se truditi da čujemo Šekspira i ne samo Šekspira, nego sve one koji su pre nas umeli mnogo dublje da vide tajnu čoveka i sve ono skriveno u nama i ono što mi danas nesvesno nosimo, a zapravo smo isti ljudi koji su živeli i tada. Samo su neki tada umeli to tako da vide i neko je tada umeo da čuje ono što je Šekspir pisao. Zato se ovo vreme razlikuje. Mi i kada razumemo i čujemo, retko kad ćemo time neprestano proveravati sebe. Nego čuli smo, videli smo. Čuli smo, lepo je, uživali smo, divna je bila predstava, sjajno. Odlični su bili glumci, sjajno režirano. I onda ostajemo samo na nivou impresije. A zapravo suština umetnosti, ne samo umetnosti, umetnost je način čovekovog dijaloga u svetu, ali suština bilo kakvog odnošenja prema drugome, a to je umetnost, između ostalog, jeste da to postane naša trajna obaveza. To što nas je dotaklo, pogodilo, impresioniralo, nadahnulo. Da li se trudim da to bude deo načina moga postojanja? Da se zapitamo malo duže od toga. Malo duže od impresije. Od impresije. Dobra je bila predstava. Pitanje je zaista i nekako i da li umemo i da li za to imamo snage. I znate, uvijek nam se nekako čini kada govorimo u sadašnjem trenutku da je ono što je prošlo bilo lepše, bolje. Da. I to je tačno. Zapravo mi nekako, taj raskorak u stvari u našem uvidu u odnosu na između prošlosti i sadašnjosti se događa samo zato što mi nećemo u prošlosti da tražimo analogije sa onim što je naše sadašnje. A zašto nećemo? Onda nema ništa ni od one čuvene maksime lepota će ili umetnost će spasti svet. Ako tako gledamo, ali tako? Ona hoće u onoj meri u kojoj mi razvijamo sposobnost da to postane zaista način našeg postojanja, da to postane osnova svakog našeg nadahnuća, svakog našeg odnošenja prema drugome. O tome je govorio Dostojevski. Dakle, u onoj meri u kojoj nešto u nama zaživi, samo tako može da postane živo. Dakle, ako je žena trudna, ona je trudna da bi rodila dete koje će da živi. Samo ako ga rodi i ako ono zaživi i ako ga ona neguje tako da živi, ono će rasti, porasti dok želi da neguje svoj rast. Dakle, opet je suština u jednom kontinuitetu održavanja života u svakom smislu. To onda podrazumeva non-stop učenje. Non-stop učenje, non-stop rad i non-stop preispitivanje i proveravanje. Smo spremni mi na to da se preispitujemo, proveravamo, što bi vi glumci rekli da čeprkamo po sebi. Vi na neki način imate tu privilegiju, ispravite me ako grešim, da ste stalno u nečijoj tuđoj koži. Pa nekako možete i da učite i da više promišljate od nas običnih koji možda i nemaju vremena, pa se čak ni ne zamisle dublje na tom Šekspirovom rečenicom. Jeste, pa to je tačno i tu jeste možda neka privilegovana pozicija glumaca što oni mogu u procesima proba kada se analiziraju tekstovi, likovi, odnosi, nijanse. Nama se uvek u stvari, mi se uvek bavimo svim tim podzemnim u čoveku, svim onim što je zapravo sakriveno, a što predstavlja dubinski događaj međusobnih ljudskih odnosa. I u tom istraživanju mi prosto kroz taj proces analize mnogo toga i nesvesno osvestimo, ako mogu tako da kažem. Nesvesno nešto ostane u nama od tog analitičkog uvida i možda u tom smislu možemo da se izmestimo u neke druge kože, u neke druge pozicije, pa neko iskustvo ipak ostane kao šire. I eto, to jeste privilegija možda ovog posla, ali u suštini ni to nije samo sebi svrha. To je svrha samo u onoj meri u kojoj postane dijalog sa vama koji dođete pa gledate. Samo tada taj proces i taj uvid nastavlja da živi. Nastavlja da živi u vašoj potrebi da sebe čujete kroz ono što ste doživjeli, gledajući ono što smo mi iskopali. Dakle, opet mora stvar da se nastavlja u nekakvom toku, jer je to način održavanja vatre, života, otkrivanja smisla, sveta, svih mogućih prostora i nijansi koje su nam inače neotkrivene dok se ne razmenimo. Kad se razmenimo, mi kažemo, tako, evo, recimo, znate iz iskustva, kad pročitate neku veliku, mudru misao i kažete, bože, da li je moguće, ovo je toliko jednostavno, toliko poražavajuće prosto, kao da je to prosto nevjerojatno kako je moguće da to juče nisam znao. A opet, s druge strane, istovremeno vam je jasno da bi se došlo do takvog sublimata, da je potrebno mnogo toga da se prevari u iskustvu pa da se izrodi nešto u čemu ćemo se prepoznati. E, to je ono što je stvaralaštvo i što je stvaralačko, a to je u stvari prostor svakog odnosa. Može to biti u onoj meri u kojoj hoćemo da se otvorimo i da se razmenjujemo i da se čujemo pre svega. Jer od svakoga se može čuti i razumeti i naučiti, ali od svakoga. Samo ako pažljivo slušamo. A kad to kažete, na koji način glumac čuje, osluškuje i uči od publike? I na koji način vi to osjećate? Pretpostavljam da u dugogodišnje iskustvo i koliko radite. Mislim, jedno je rad na filmu, jedno je rad na predstavi. Predstava je nešto živo. Ne može da bude 100% ista. Ona ima svoj okvir svaki put. Kada vi znate da ste nešto dobro uradili? Pa osjeća se, to je kao i vi vjerovatno u studiju ili u iskustvu, u razgovoru sa sagovornikom, vi tačno osjetite kroz priču sagovornika kako vas ta priča vodi, kako vas ona nekako privodi nekom koraku dalje. Ili ne osjetite. Dakle, isto tako događa se na sceni. Osjeća se gotovo opipljivo kvalitet pažnje u publici. I vi tačno možete da osjetite da li je pažnja rasuta, da li su fokusirani na događaj ili nisu, da li nešto niste uradili što je dovoljno ubedljivo i istinito što bi im prikovalo pažnju za događaj. I s druge strane, kada to uradite, vi tačno čujete tu tišinu koja se fokusirala da vidi šta će biti dalje. Dakle, prosto je to nekako, iako nije vidljivo, ali je opipljivo. Osjeća se iznutra. Ja zaista čujem nekada kada se odigra neka scena, ne samo u kojoj ja učestvujem, nego i neke druge. Ja tačno čujem kako kad vidim da je istinito, ja tačno znam da je u publici muk. A da, to se osjetilo i u Magbetu, u igranju koji je bio vrlo neobičan s obzirom da je i scena bila postavljena, ja to kažem, naopačke s druge strane Narodnog pozorišta i bila je potpuno posebna. Nedavno ste, čini mi se da je to bilo na Mokrografskom forumu, rekli da bi svaki čovjek mogao da raste, on mora da nauči da osluškuje druge. I pričali ste vi, osvrćući se na vreme u kome živimo, da je nekako sve postalo ubrzano, da smo mnogo postali površni, možda i sebični, da ne razmišljamo mnogo o čoveku koji je do nas, koji je preko puta nas. Pa jel umemo mi da osluškujemo danas jedni druge? Jel umemo da sebi napravimo okruženje da rastemo? Pa to je opet, svi misle da umeju. Ja to govorim počev od sebe. A u stvari, mi vrlo često zbog svojih unutrašnjih ubrzanja, koja su prirodna u svetu u kome je sve ubrzano, nismo ni svesni u stvari da mnogo toga prečujemo i da nismo kako treba otvoreni za tu poslušnost prema drugome, to otvoriti sluh. I mora se razumeti da nije lako umeti slušati. Umeće slušanja se uči, jer kada slušam, ja moram nekako da znam šta to slušam, šta to želim da čujem, kako to želim da pomognem drugome da se artikuliše zahvaljujući tome što želim da ga slušam. Jer, pazite, kada bih ja, recimo, svi to imamo u iskustvu bilo kog odnosa, vi imate nekad potrebu, vidite da je nekome rasuta pažnja i vi vidite da ako ne ubrzate svoj jezik i svoj govor, da nećete uopšte dopreti do tog nekog. Vidite unapred po načinu njegove rasutosti. I onda u stvari počnete vi iznutra da se ubrzavate da biste uopšte išta doprli do njega. I šta onda to rađa u vama? Rađa jedno neprirodno ubrzanje. I vi umesto da budete spontano i normalno u dijalogu, vi zapravo postajete deo sveopšte buke. Taj neko vas i dalje sluša sa pola uva. I dalje mu je rasuta pažnja, a vi sve više pojačavate potrebu da doprete. I onda on to počne doživlja kao atak. A zapravo umeće slušanja bi značilo sposobnost da budem strpljiv u odnosu na to što drugi želi da kaže. To je zaista jako teško, jer mi kad slušamo druge, Bečković ima jednu divnu pesmu na tu temu gdje reče Japan, kaže ne zanima me šta drugi misli, zanima me šta ja mislim. Jedino to ne znam, a šta drugi misle znam bolje od njih. I to je zaista iskustvo svakog dijaloga. Kaže isto na početku, kaže ja ne trpim kad drugi priča. Zamaram se kad ćutim. Poštenije da ti to kažem nego da te slušam, nego da pričaš, a da te ne slušam. Nego da smišljam šta ću reći čim ispregneš jezik i poturiš priču. To je najčešće naš način učestvovanja u dijalogu. Ja jedva čekam da ja kažem, a uopšte me ne zanima šta će drugi reći. Da li to sad što ste rekli najbolje opisuje ovaj sadašnji trenutak? Ne mislim samo kod nas, nego... Pa to je generalno u svetu. Je neka velika buka sad koju pominjete. Jeste, jako velika buka i to je nešto što meni lično izaziva najveći nemir, jer vidim da se u toj buci da nekako svi promašuju. Zato što ne postoji uopšte prostor da bilo šta svoje dovedem u pitanje i da dopustim da možda nešto nisam dobro video. Postoji jedna tako brza zaključivost u odnosu na drugoga. Ja, dovoljno da ste vi rekli dve rečenice, ja već mogu da kažem ko ste vi, kakvi ste i da vam nalepim neku osobinu, etiketu. I onda nema dalje dijaloga. Ja sam vas zaključio i time sasekao svaku mogućnost bilo čega. Dakle, vi ste u meni zaključeni šta da više pričamo i šta ja da više slušam. To je toliko postao jedan sindrom ovog vremena koji je delom i razumljiv, jer kad se sve ubrza, A u toj buci niko ništa ne čuje, tako? Samo postoji buka i samo postoji neko vikanje, neko dovikivanje, a s druge strane imate paralelno sa tim afirmaciju nekog nezdravog individualizma. To ja, ja sam poseban, ja sam ovo, ja sam lep, ja sam najlepši, ja sam najpametniji. To što ja imam da kažem je najvažnije. I vidite koliko vrišti to naše ja. A čim imate to, čim ste dali tome zamah, onda ste već unapred sebe uskratili za mogućnost da se učite u meću slušanja. I gde će nas to odvesti? To je sad veliko pitanje. Ja uvek strahujem od toga da ta vrsta ubrzavanja, taj način podgrevanja buke, dovodi samo do nekih burnih pražnjenja koja ne verujem da ikome mogu da donesu dobro. Dakle, burnih, bučnih pražnjenja kao kada puca grom. Ali sada gde će to da pukne, to Bog sveti zna. I koga će da udari. I koga će da udari. I to vam je kao kada svi zajedno radimo na tome da neka bomba padne. Bomba je jedna, ali ubija na sve strane. E, to je ono čega se ja najviše plašim. U toj sveopštoj buci i u tom ostrašćivanju u buci i u vici, viki, kako se već kaže, da je tu zapravo najvažnija opasnost, najveća opasnost i da ako negde prvo svi zajedno ne pokušamo da se utišamo malo, da kažemo čekaj, aj za početak da ne pričamo paralelno, aj za početak da ne bude najvažnije da li ja podgrevam svoju strast tog osjećanja da sam u pravu, da je to jedna nesumnjiva istina koju zastupam i da svako ko ne misli slično je ili kukavica ili izdajnik ili odmah ima etiketu ili svako ko pokušava da misli u nijansama, nemamo šta da razgovaramo, jasno je kao dan. Svaka zaključivost, svaka brza, olaka zaključivost je po meni izvor svakog pakla. Pa po tome normalnim i tim koji razmišljaju nijansama ovde prosto nema mesta. Toga smo svedoci. Ako nisi protiv mene, ako nisi za mene, automatski si protiv mene. Nekako uopšte mi se čini da danas ne dajemo mogućnost drugome da misli drugačije od nas, a da možemo da razgovaramo. Na kraju krajeva, to je pravo svakog pojedinca da misli, da podržava koga želi, šta želi, a ne smatram da je pravo drugog da to osuđuje. Ali smo mi tome skloni vrlo. Mi smo inače selektivni u primjeni svojih kriterijuma pravde. A zašto smo selektivni, Nebojša? Zato što nećemo da slušamo. Ima divnu, Pascal ima jednu divnu misao, kaže, ja duboko verujem da mnogi problemi nastaju od toga, od čovekove nesposobnosti da mirno sedi kod kuće. Ali zaista to verujem. Dakle, naša nesposobnost da tu primarnu zajednicu u miru i ljubavi negujemo i čuvamo i gradimo. Iz te nesposobnosti čovek ima potrebu da izlazi van i da tamo van pali neke vatre i gasi neke vatre. U redu, nekada mora, nekada tako naloži vreme i nekada je možda to neminovnost, ali ja verujem da je to neminovnost samo ako smo prethodno iscrpli sve mogućnosti da ne dođe do toga. Dakle, a šta bi to značilo? To bi značilo da sam ja prvo lično sam uložio sve svoje napore da naučim da slušam i da naučim osnovno pravno načelo, a to je drugi je nevin dok se ne dokaže suprotno. A pogledajte koliko naših stavova počne od toga da je drugi a priori kriv. Samo zato što ja tako verujem i što mi se to uklapa u jedan automatizam reagovanja na slične situacije. Ili nam je lakše da tako okrivimo nekog drugog? Lakše je da je drugi kriv. Zato što kad probamo da se zagledamo u sebe, mi vidimo da je čovek jedan konglomerat idola i fantazija, iskonstruisanih stvarnosti, iz naših ostrašćenosti, iz naše nesmirenosti, iz naše neutišanosti, iz naše, kako reče Pascal, iz naše nesposobnosti da mirno sedimo kod kuće. Da mirno sednemo i da probamo da vidimo gde smo to mi pogrešni. U redu je, neke stvari moraju da se reše i iskoracima, ali mislim da se one neće nikada dobro rešiti ako se ne naučimo i ovo. Ako ne naučimo da budemo tihi i da samo probamo da čujemo i da probamo. Ima, znate, u biljnom svetu postoje takozvane biljke šaptačice. Šta je njihova funkcija? Šta? Njihova funkcija je da postoje biljke koje su po nekim biološkim sklopovima neki prirodni neprijatelji, da tako kažem. Ako u prirodi uopšte ima neprijatelja, ja ne verujem, ali postoje neke koje možda nije baš povoljno da rastu jedne pored drugih. Međutim, biljke šaptačice, njihova funkcija je da izmire tu razliku koja može biti nepomirljiva. Dakle, biljke šaptačice služe kao neka vrsta biljnih medijatora da primire te drastične razlike između biljaka. Što će reći da neke razlike mogu da budu i plodne ako se neko nauči da bude biljka šaptačica i da proba da malo drugačije nekim mehanizmima nađe primirje za nešto što nam izgleda da je radikalno nepomirljivo. Ali može to o čemu sad pričate, o tim biljkama, šaptačicama, da se primeni na nas? Može. Može? Apsolutno. Ali to treba da se nauči, je li tako? Zato i pričam. Ali kako je moguće da ništa nismo naučili, recimo, iz prošlosti? Znate, istorija, pa fakti, činjenice, pa znamo šta se desilo. Vi ste bili u prilici da igrate brojne istorijske ličnosti. Kad je reč o istoriji, stvar je malo složenija, zato što unutar istorije, naravno, postoji deo nauka koji se može naučiti i moguće je učiti se na greškama iz istorije. Moguće je naučiti mnogo više od onoga što mi inače učimo. Ali postoji stvari koje, iako ih naučite, u nekim cikličnostima istorije, opet nećete izbeći neka ponavljanja. Zato što istorija, između ostalog, ima i svoj neki podzemni, imanentni tok koji je nezavistan od onoga šta smo mi o njoj shvatili. Dakle, nije dovoljno samo nešto naučiti pa da u nekom narednom istorijskom situaciju... Ne ponovimo, mislite, grešku. Ne ponovimo grešku, nego ne budemo prinuđeni da ponovimo grešku. Jer istorija je zbir, između ostalog, istorijskih prinuda. Opet Šekspir. Moćna nužda vremena gospodari nekad našim službama. Dakle, niko vas ne pita da li vama prija ovakva ili onakva istorija, nego vi se snalazite sa onim što je istorijska nužnost i datost. I nekad nemate izbora. I pravite korake na koje vas istorija prinuđuje. Dakle, i opet pravite grešku. Ali u istoriji je također istovremeno igra velikih sila. Ne može se prenebregnuti činjenica da neke velike sile, veliki subjekti, veliki igrači istorijskih tokova u određenim fazama istorije su glavni pokretači tih pomeranja koja se događaju po obodu istorije. Dakle, među onim manjim, slabijim zemljama, slabijim narodima, pojedincima i tako dalje. I to je također neka neminovnost. Kroz celu istoriju ste imali uvek svega 2 ili 3 zaista istorijska subjekta koji su bili igrači, koji su nešto igrali. Bilo je tu još možda 2, 3 satelita koji su pripomagali, ali to je naprosto tako. A ostali su bili učesnici, posmatrači ili kolateralno štete. Ostali su se snalazili da prežive ili da se priklone ovoj ili onoj strani, po logici manje štete, po logici prinude ili po logici stradaću, ali neću se prikloniti zlu. A gde smo tu mi? Šta mislite? Ja samo mogu da se nadam da ćemo mi biti oni koji će uprkos strahotnosti vremena ipak se opredeliti za nešto što je ljudski ispravno, a da se nećemo prikloniti strahu i prinudi. Ali to opet zavisi od nas pojedinačno. Da li smo mi pre svega tu bivajući mirno kod kuće naučili da imamo snage da prepristanemo na nešto što je žrtva nego na nešto što je nečasno. Erik Emanuel Schmidt, kad je bio gost u ovoj emisiji, rekao je da okolnosti, nažalost, na to ne možemo da utičemo. To je tako kako je, to je ovo o čemu vi pričate. Ali da su izbori nekako uvek naši, kakvi god bili sad. Pa jeste. Upravo je to. Samo je pitanje za koju cenu, na koju cenu smo mi spremni u svojim izborima. Jer uvek zapravo čovjek bira između ljudskosti i neljudskosti. I negde iznutra savješću svojom vrlo dobro zna zašto se opredelio. Ali nije uvek mala cena koju treba platiti da bi se napravio ljudski izbor. Jer u čoveku vladaju dominantno strahovi elementarnog opstanka. Dakle, pre svega da se preživi. I ti strahovi nisu za zanemarivanje. Dakle, nekad je, da bi se izabrala ljudskost, potrebna nadljudska spremnost na žrtvu i na cenu koju će se platiti. Potreban je jedan bezumni heroizam, vrlo često, za koji nije svako možda ni predisponiran. I to također treba poštovati. Treba poštovati ljudsko pravo na strah. Treba ga razumeti ako ništa drugo. I treba afirmisati u čoveku put ka onoj snazi gdje će čovek moći da projavi više ljudskosti uz više spremnosti na žrtvu. Ali to je put i to se vežba. I to je opet na kraju u sav naš trud nešto što ipak Bog doda onda kad je presudno da nešto izaberemo ovako ili onako. U ovom svetu je teško i razumeti mnogo stvari, posebno danas, ako bacimo samo pogled na to šta se dešava na Bliskom istoku. Pa kada vas dete koje to još ne razume pita da mu objasnite šta je to, a vi prosto ne umete dovoljno dobro da objasnite zlo ili zašto neko je odlučio da ubija nekog drugog, vi ste otac 5 dece. Ja znam da recepti ne postoje u vaspitanju, u njihovom učenju, ali se plašite nekad tog sveta koji će njima ostati i šta smo mi na neki način, pomalo smo svi doprineli svemu, učinili od ovog mesta na kome živimo. Pa jeste. Mislim, šta biste rekli danas jednom mladom čoveku koji kaže pa ovdje je sve beznadežno, za šta ja da se borim? Mi smo nekada imali kao ideale, bilo je drugačije vreme, u stvari nije bilo možda toliko ubrzano, da sad ne idealizujemo sve ono što je bilo pre. Između ostalog i to, ali i to ste u pravu, zaista jesu postojali neki stožeri objedinjenja. Jel danas postoji porodica kao stup društva ili je poljuljana baš? Pa, mislim, ja mislim ne samo porodica, nego upravo zato sam i počeo ovu priču o stožerima objedinjenja. Mislim da se danas udara na sve ono što može biti oslonac objedinjenja. Porodica. Pogledajte šta se afirmiše u javnom prostoru. Dakle, sve ono što bi trebalo da razbije ideju o porodičnoj zajednici. Vi imate jedan naglašeni diskurs ljudskih prava i u redu je, treba da postoje ljudska prava, ali vi vidite da iza toga postoji jedna druga priča, što bi rekao Jacques Derrida, kaže, a da li mi možemo demokratski da razgovaramo o demokratiji? A ne da, pa upravo to, ne možemo. Dakle, demokratija je s jedne strane nešto propisano protiv čega ne smeš da pisneš i ne smeš da misliš u nijansama, a onda govorimo samo o tome kako se to uklapa u nametnutu ideju demokratije, nametnutu ideju okvira demokratije. Dakle, već tu smo u raskoraku. Vi danas nemate ideološke diskurse. Nemate. Osnovna ideologija je usitniti sve na svakom mestu što više. Razjediniti sve što može da se razjedini. Znači, nauka, obrazovanje, porodica, vera, šta god kome bilo potencijalni oslonac da se ukrupni neka zajednica i njena snaga, to se mora razrušiti u samom temelju. Kada imate takav svet, zašto? Zato što se tako lakše vlada. Lakše se vlada svakom razjedinjenom masom. A šta to dalje znači? To znači pretvoriti ceo svet u jedan resurs gdje je svako od nas pojedinačno postao resurs za tu mlevilicu istorije koju diktira neko drugi za svoje interese. I to je razumljivo. Mora da postoji neki globalni interes i mora postoje neki ljudi koji su u poziciji da kreiraju globalne interese. A kako ga kreiraju? Da, evo, kad pominjete kako kreiraju taj globalni interes danas. Pa to je opet, ja mislim da se to sve događa pod pritiskom, zapravo pod pritiskom jedne nužnosti kretanja kapitala. Između ostalog, nije to samo jedino. Mislim, to bi značio jedan redukcionizam tumačiti samo tako. Ali postoji neki kapital koji je neka sila koju treba staviti u protok, u pogon. I sad vi imate tu na globalnim pomeranjima razne tačke koje osciliraju, koje se kreću. I ne možete predvideti to šta će se događati. Pogledajte samo Afriku. Mislim, mi nemamo predstavu kolika je to zemlja, koji su tamo resursi, šta se tamo sve dešava na mikroplanu. Mislim, ali to sve ima uticaj na celokupna globalna zbivanja. Pa recimo tamo Rusija, Ukrajina, pa Bliski istok, pa dalji istok, srednji istok. I uopšte, kad god čovjek baci pogled na bilo koju stranu sveta, vi vidite tu, to je kao neka meduza koja stalno pulsira, ali vi nikad ne znate gdje će sada ta voda oko tog njenog pulsiranja da, šta će da izazove kao posljedicu u svojoj okolini. I vi jednostavno imate jedan protok, jedan tok koji gotovo da sam sebe određuje. E sad, kada je svet istovremeno zasnovan između ostalog i na sili, pozadina mogućnosti da se to kreće jeste imati veliku silu. Vi tu silu ne možete zauvek da držite zauzdanu. Ona nekad mora da udari negde. Da se otrgne kontroli. I onda šta se dešava? Onda se dešava, pogledajte kako se kreću žarišta. Počelo jedno, eto ga drugo, evo ga, priprema se treće, a četvrto u najavi. Dakle, imate jedno disperzivno kretanje žarišta. To nije slučajno. Ja neću sada da učitavam zle namere bilo kome, nego prosto to je kao u telu. Znate, u telo živi, mislim, mi se krećemo, radimo i tako, ali telo ima neki paralelan život. Pa odjednom mi nešto se razbolimo. Pa kao šta bi, ali nešto tamo se već razboljevalo u nama. Pa se onda pojavi kao bolest. Pa mi sad idemo to da lečimo. Ali na to nismo obraćali pažnju. I onda ide jedno za drugim. Ima mnogo paralelnih tokova stvarnosti, izbivanja koje... Dakle, šta hoću da kažem, mnogo je ova stvarnost isprepletana, usložnjena, kako da kažem, mnogo je tu... mnogo čega sraslo jedno sa drugim, da vi više ne možete da razvrstate zdravo tkivo od rane. I onda je to toliko, u stvari, ne možete da se snađete, što kažete, ne možete da objasnite kako sad objasniti situaciju. Teško je objasniti. Užasno je teško. Odakle god da krenete, vi zapravo zapadate u ćorsokak nekih protivrečnosti koje gotovo da nemaju razrešenje. Niti znate kako da rešite, niti kako da odredite istorijat nekih sukoba kao šta, pa da, ali. I uvijek imate pa da, ali. I onda je to, ne, mislim, beskonačno. Beskrajan krug. A deca su iskrena i postavljaju prava pitanja. To sam upravo hteo da kažem. Opet sam proširio malo šire. Međutim, šta je suština? Šta ja duboko verujem? Ja duboko verujem da opet taj rad, ja duboko verujem da je sva naša stvarnost posljedica nekih magnetizama koji smo sami izazvali. Ovim ili onim energijama, od načina našeg postojanja, time kako mi postojimo, mi aktiviramo određene energije. Energije su određeni magnetizam. Mi prizivamo stvarnosti koje se za nas prilepljuju. Ja duboko verujem da ako čovjek počne da radi dubinski na preobražavanju vlastite stvarnosti, da ćemo početi svi zajedno postepeno da prizivamo da nam se otvara stvarnost kao nešto sasvim drugačije od onoga što nam je sad iskustvo. Pogledajte recimo šta se dogodi kad se ljudi saberu u želji i volji i nameri da nekome pomognu, da prikupe novac za lečenje nekog deteta. Vi vidite da je ta energija zarazna. I odjednom se javi hiljade ljudi ganuti i činjenicom da je neko dete bolesno i radošću da mogu sada, svi zajedno smo se sabrali oko nečega nema zbora, da je dobro. Pa onda svi prepoznajemo isto nadahnuće dobra. Pa kažemo ima nade za nas, jel? I onda kažemo ima nade. Ali šta je bilo potrebno? Bilo je potrebno da postoji neko nadahnuće dobra. To je taj magnetizam. Ako mi hoćemo da radimo na tom magnetizmu i, s druge strane, ako hoćemo da se potrudimo, da suspendujemo u sebi one magnetizme koje prizivaju ratove, sukobe, sudare i tako dalje, hajde da probam. Hajde da probam da ja ne budem uzročnik ili bar da ne dolivam ulje na one vatre koje su pogrešno zapaljene, koje služe samo da svi izgorimo. Šta bi se desilo? Hajde da proverimo. Pa dobro, možda bi svet stvarno postao bolje mesto. Pa ja verujem i ima jedna misao Svetog Serafima Sarovskog koji kaže smiri se ti pa će se hiljade ljudi oko tebe spasti. Ja zaista verujem da je to najdublja istina o čoveku. Prvo ti, prvo ja, da se smirim. Gde ja sve nisam miran, gde sam ja nestrpljiv, gde ja neću da čujem drugoga. Ajde prvo to, elementarno, minimalno, pa da vidimo šta će biti posle. Koliko ste se vi učili strpljenju? I sad hoću da vas pitam, navelo me ovo o čemu razgovaramo. U jednom trenutku ja se više i ne sjećam kad je to bilo, kad se pominjao vaš odlazak u Kanadu, da ste rešili da odete. Srećom, ostali ste ovde. Jeste zažalili ikad ili mislite stvarno da ste doneli pravu odluku? Ili više ne razmišljate uopšte o tome? Znate kako, to je, mislim, prvo oko cele te teme napravljena jedna potpuno pogrešna mistifikacija. Uopšte nije bilo reči ni o kakvom ni begu, ni revoltu, ni bilo čemu. Ne, ne o begu, nego ste razmišljali da... Šta je bila zapravo suština? Dvoje dece su prosto daroviti za nešto za šta ovde ne postoji prosto kontekst i potreba i interesovanje. I ja sam samo imao ideju da prosto sam mislio da ako kada budu dorasli za studije da bi bilo možda dobro izmestiti ih negde gde će oni sa svojim darovima moći negde tamo gde je to možda bolje prepoznato ili ima više prilika, da će moći da razviju neki svoj put i život. Ali, s druge strane, bio sam sasvim miran sa mogućnošću što to ne bude tako. Dakle, to je bio deo neke roditeljske strategije, brige da na vreme se deci obezbedi neka mogućnost, ali mi je drago da nije bilo tako. Drago, mislim, kako da kažem zašto? Zato što stvarno sam verovao da će to Bog udesiti tačno kako treba. Ako ne treba, neće se otići. Ako treba, otići će se. Dakle, bitno je samo biti miran i sa svojim izborima i sa posledicama. To je ono što je suština. Meni je jako drago da smo svi ostali ovde. Oni sad studiraju tamo. I našli su svoj put i umetnički i sve. To hoću da kažem. Tako je. Dakle, čovek je taj koji snuje, predlaže, ali Bog odlučuje. I uvek verujem zaista da je to tako, ali deo naše odgovornosti jeste da probamo da promišljamo dalje, da promišljamo dugoročnije. To je deo neke odgovornosti. Ali da li mi dobro promišljamo, to niko ne zna. Kažete, vreme će pokazati. Vreme pokaže. Ali zanimam, znači imate 5 dece, koliko je njih okrenuto umetnosti? Pa svi su. Jesu svi? Svi su. Ja znam za ovaj muzički deo. Da, mislim, svi sviraju po nešto, svako svira po nešto, ali dvoje već studiraju muziku. I jako su uspešni. Pa i eto, jesu, hvala Bogu. Imam je nedavno osvojio nagradu. Jeste, evo, sinoć je pre nekog vremena, pre nekoliko dana u Valdarnu u Italiji, a sinoć na Isidoru Bajiću u Novom Sadu osvojio je prvo mesto i nagradu publike na 11. tom memorialnom takmičenju Isidor Bajić. Tako da, eto, mislim, ali ono što mi je tu važnije, mislim, nagrade su jedna priča i to je sve nešto, kako da kažem, usputno, ali ono što je važnije jeste da, samo mi je važno da oni u tome što rade budu radosni zato što prepoznaju smisao u onome čime se bave. Sve drugo je manje bitno. Da li će doći nagrade, da li će biti, to je potpuno nevažno. Ako postoji prostor, bavimo se, a u tome otkrivamo i to nas produbljuje i to nas otvara, nadahnjuje, to je zapravo jedini pokazatelj da radimo ono što treba i ono na što smo prizvani. Nebojša, najljepše vam hvala na ovom razgovoru. Hvala također. Nismo pričali o ruskom konzulu, a to ću da ostavim za trenutak kada film odgledamo. I pričat ćemo o tome što ste radili zajedno sa Žarkom Laučevićem. Ovo o čemu smo večeras pričali nekako mi se čini mnogo važnije za sve nas, a posebno za te mlade naraštaje. Nadam se da su umeli da nas čuju i da nešto pročitaju između redova. Još jednom vam najlepše hvala. Bio je to Nebojša Dugalić, a mi se vidimo ponovo za nedelju dana. Prijetno.